Sljedeća posljednja će ići mlađe kanetki do 47 kg. Treće mjesto imaju Marina Petrović u Lonkinih, Lana Tata Gusar, drugo mjesto Marijeta Rikač Dorat, a prvo mjesto je osvojila Zara Stavljević Gusar. Sljedeći nakon dobivanja medalja će biti kadet do 37 kg. Treći su Darko Kobeščak, Ozimir Suzana Cokor, Luka Kulić Krojica, drugo mjesto Lucio Vakuzić Banija Mandas i prvo mjesto Sven Antić Prana. Pa molim kadete do 37 kg koje sam prozvao da se pripreme primiti svoje medalje.
Sljedeći se mogu pripremati u drugim u 238 kg, a to su treće mjesto Tomislav Stepanac Karlovac, Matej Kurnadi Dubrava, drugi onih kontent Vitalac, a prvi Patrik Tavletović Ivan. Pa ono junija 238 kg koje sam pozvao da se pripremim. Thank you.